Evo, kad smo kod odgovornosti, naš sljedeći gost na telefonskoj liniji ima upravo tu težinu na sebi, to je odgovornost. To je hvarski biskup i generalni tajnik Hrvatske biskupske konferencije, monsignor Petar Palić. Hvala Isusi Marija, dobro večer. Uvijek je. Pozdrav vama u studiju i svih gledateljima. I vama još jedan dodatak. Vama čestitka, vama je druga obljetnica vašeg biskupskog ređenja. Evo, lijepa čestitka zapravo. Ostaće vam u sjećanju ovaj dan, sigurno. Hvala lijepa, hoće sigurno, ali bilo je posla, evo, jučer i danas. Danas isto radno bilo, ali Bogu hvala i drago mi je da smo uspjeli doći, evo, do ovog ishoda. Ajde, recite nam kako ste se dogovarali, kako su izgledali ti dogovori sa Zavodom? Iskreno, ja sam već spomenuo jednom da je briga za zdravlje na državi. To crkva ne može preuzeti. I naravno da država određuje na koji način će se ljudi ponašati, osobito kad su ovakve okolnosti. Mi smo, kao što je već profesor Capak spomenuo, u kontaktu od samog početka. Pratili smo situaciju. 11. ožujka je već bio jedan prijedlog ovih preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo s obzirom na mise i ostala vjerska okupljanja. I ako ćete se sjetiti ili ako će se naši gledatelji sjetiti, tad su pojedine biskupije već donijele neke svoje odredbe. Međutim, kao što je profesor Capak spomenuo, brzo je došla situacija, okolnosti da su morala biti ograničena, odnosno zabranjena vjerska okupljanja. Nakon toga je uslijedila onda, evo, kad je vlada 23. travnja donijela zaključak o mjerama za pokretanje gospodarskih i drugih aktivnosti, bilo je naravno i najavljeno mogućnost vjerskih okupljanja ponovno 2. svibnja. Budući da je postojao već jedan predložak, profesor Capak, odnosno iz Zavoda za javno zdravstvo, su proslijedili taj prijedlog biskupskoj konferenciji. To su svi biskupi dobili također, proslijeđeno je biskupima i evo, došlo je do ovoga što je i danas objavljeno. Za razliku od onog prijedloga od 19. odnosno 20. ožujka, ovaj prijedlog je sada takav da je svakoj biskupiji ostavljen način kako će ga sama provesti u praksi. Točno je. Biskupi su znači odlučili da će se obratiti jednim zajedničkim pismom, o čemu ste i vi govorili, i koje se može pročitati danas i na našim stranicama, u medijima, u vlasništvu Hrvatske biskupske konferencije. A onda je ostavljeno, kako u pismu i stoji, svakome biskupu da on donese za svoju biskupiju konkretne odredbe. Ja mogu spomenuti da smo za splitsku metropoliju, znači monsignor Barišić, monsignor Ruzinić, monsignor Rogić i ja, donijeli naše zajedničke odredbe i to je proslijeđeno ili će biti tijekom sutrašnjih dana našim župnicima. Koliko se te odredbe mogu razlikovati, budući da su mjere Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo vrlo jasne? Pa to je okvir jedan koji je zadan i u tom okviru će, vjerujem, svi biskupi odgovorno donijeti mjere, svaki odredbe zapravo za svoju biskupiju. Vjerojatno ste čuli i vi, također kao i mi, pogotovo na društvenim mrežama i u javnosti, bili su dosta žučni komentari i kritike ovih mjera koje su bile do sada na snazi. Kako ste ih vi doživjeli? Od vjernika, naravno, ali i od nekih svećenika? Čujte, ja mislim da je i ovo što u današnjem pismu stoji, a bilo je riječi i u emisiji i bilo je u prijašnjim emisijama, nije ovo napravljeno iz nekoga hira, nego je napravljeno iz ljubavi i odgovornosti za život i zdravlje svih nas. Ja sam danas bio u kontaktu s kolegom biskupom iz Austrijske biskupske konferencije. Recimo, u Austrijskoj biskupskoj konferenciji će sve te mise početi tek 15. svibnja. I što mi je rekao kao jednu zanimljivost, u crkvama neće biti ograničen broj, odnosno tražit će se fizička distanca, ali će biti ograničeni broj osoba koje mogu biti prisutne izvan crkve na 10 osoba. Tako da razlikuje se od zemlje do zemlje, ali zanimljiva je bila njegova završna rečenica u toj poruci: zamisli što sve ne činimo iz ljubavi prema bližnjemu. I mislim da se to u tom kontekstu također sve treba gledati. Naravno,
nitko ne podcjenjuje. Mislim da je svima jasna vrijednost Euharistije i vjerskog okupljanja. I drago mi je da je časni Tola rekao da je važno to osobno sudjelovanje. Da, mi smo imali mogućnosti prijenosa misa i gledanja, ali za Euharistiju je važno osobno sudjelovanje. Dakle, osobno zato što smo kao zajednica vjernika okupljeni i zato što se naravno hranimo Isusom Kristom, njegovim tijelom koje nam je snaga za naš život. Danas poslijepodne, odnosno čak i malo jučerašnjeg dana, ali danas pogotovo u ovim poslijepodnevnim satima, osjetila se napetost i kod jednog dijela svećenika i župnika. Dok su iščekivali te mjere, nisu zapravo znali kako ih dočekati, kako ih pripremiti, kako javiti vjernicima. Jesu li se one, evo da pita možda u njihovo ime, jesu li se one možda malo ranije mogle pripremiti i poslati ljudima da se spreme za nedjeljnu misu ove nedjelje? Pa čujte, od 23. travnja, kad je to bilo, odnosno kad je vlada najavila taj svoj zaključak, danas je 30. to je tjedan dana, mi smo čekali taj draft iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Naravno da je trebalo ostaviti vrijeme i njima, ali ako se pogledaju ove odredbe, odnosno njihove preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ne razlikuju se puno one od onih koje su, ponavljam, već bile barem u nekim biskupijama donesene 11. ožujka. Ovdje je naravno ono što je profesor Capak rekao, možda naglašeno malo više fizičko distanciranje, osobna higijena i higijena prostora, ali je sve to već bilo i bilo je govora o tome već u onim mjerama od 11. ožujka. Evo, pitao sam i svog sugovornika, svog sudomaćina, velečasnog Tolu, očekuje li se, pod navodnicima, navala na ispovjedi sad nakon ovoga? Što vi mislite, oče biskupe, hoće li vjernici pohrliti? Kako zapravo to regulirati? Može se tu dogoditi jedna ovako masovnost? Pa ja ću svakako svojim svećenicima preporučiti da izdvoje vrijeme i tijekom tjedna i budu na raspolaganju vjernicima za ispovjedi. Naravno, neće se stavljati u crkvama sad i mislim da su vjernici toliko odgovorni da neće sigurno svi sad pohrliti i doći samo u nedjelju na ispovjed. Vjerujem u kreativnost naših svećenika, kao što jednako i vjerujem u odgovornost naših vjernika. I evo, moje posljednje pitanje. Što mislite, što predviđate do kada će ovakve mjere trajati, odnosno kada će moći još doći u nekakvu normalu u kojoj smo prije živjeli? Teško mi je to reći, ali vjerujem da će, evo, i Hrvatski zavod za javno zdravstvo i oni koji vode brigu o našem zdravlju učiniti sve da bismo doista mogli biti ono što jesmo, i to znači vjernici. A kad netko kaže da je vjernik, onda to uključuje i tu mogućnost da se on kao vjernik može okupljati, odnosno javno izražavati svoju vjeru. Mislim da bismo odgovorno trebali pratiti sve preporuke nadležnih državnih institucija koje vode brigu i o našem zdravlju i o našem životu i ponašanju. I naravno, ukoliko se stvore uvjeti i ukoliko okolnosti budu takve, vjerujem da ćemo onda i mi moći slobodnije i malo drugačije organizirati naša slavlja i druge susrete. I evo, samo za kraj, to da to ne propustim pitanje. Bilo je dosta kritika ovih dakle, ljudi ili grupacija koje ne vole ni crkvu, ni religiju, ni vjeru. Kad se najavilo da će se zapravo mise moći ponovno održavati od ove nedjelje, kako ste ih vi doživjeli? Svatko ima pravo na svoje mišljenje, ali mislim da moramo biti realni i mislim da je crkva i svaki vjernik u ovoj situaciji doista dao sve od sebe kako bismo, ono što sam već rekao, sačuvali i život i zdravlje svojih bližnjih. Evo i preporuka za kraj sama, dakle, vjernici, imate priliku našim gledateljima, kako se ponašati ovih dana kada cijela stvar ponovno polako krene u normalu. Nikada nije dovoljno reći hvala. Ja u ovoj prigodi želim reći hvala i našim svećenicima i svim vjernicima koji su se doista odgovorno pridržavali ovih preporuka i koji su podnijeli u ovim okolnostima također i svoju žrtvu. I vjerujem da ćemo sada zajedničkim nastojanjem
i upravo još većom odgovornošću zajednički izaći iz ove cijele situacije i okolnosti u kojima se nalazimo. Evo, to hvala se odnosi na vas. Hvala vama na vašem javljanju u našu emisiju i općenito na trudu i na svemu ovome što ste poduzeli da se ova cijela stvar evo, ovako posloži na ovaj način i da dođemo do ovog trenutka, do današnjeg zapravo i do misa ove nedelje. Hvala vama na mogućnosti, hvala Laudato televiziji, hvala velečasnom Toli i pozdrav svima još jednom. Hvala još jednom, očebiskupe. Živjeli.